kako samo jedna jedina izjava može promijeniti narativ. Nevjerojatno. Ostanite par minutica vašega vremena, samo brzo se vraćamo za 9 sekundi. Veliki pozdrav svima, dobrodošli na kanal Kripto Teme. Naravno da ovdje ništa nije financijski, niti kripto savjet, ne daj Bože, sve što kažem je samo moje vlastito mišljenje. Vi prije bilo kakvog poteza na ovom kripto tržištu uvijek za sebe morate napraviti vaše vlastito istraživanje i biti odgovorni za svoje poteze. Danas ću prokomentirati dosta kratko, zato jer mi se i žuri dok ovo sve uploadam i editiram, jer u 8 sati imamo live stream za Jumbo članove kanala, tako da ako ste Jumbo član kanala, vidimo se od 8 već u našem zajedničkom live streamu. Međutim, mi smo već spominjali kako je CNBC krenuo u udarnim terminima sijati taj narativ ljudima gdje se raspravlja o Bitcoinu kao da li će biti 75.000 ili 150. Znači, ljudima se ostavlja samo jedna mogućnost. Trpaj! U najgorem slučaju će biti 75, čovječe, svi ćemo zaraditi. Znači, već je krenulo pranje mozga Amerikancima i onda danas opala ko grom iz vedra neba objava, izjava Donald Trumpa koja se širi. On može živjeti s tim. Kaže da on can live with it. On može živjeti s Bitcoinom. Znači, totalno, ja sam gledao video prije, totalno sad jedan drugačiji narativ. Znate, shvatili su da postoji, koliko sad po onim zadnjim izračunima od Coinbase-a, 54 milijuna Amerikanaca koji su pro-kripto. I vi kad imate u izbornoj godini, kad vam treba svaki glas, kad ste svjesni da je to jedna mašinerija od 54 milijuna ljudi, svjesni ste da ne možete ići protiv njih. Čak i ako ne podržavate tu neku priču, morate podržati jer ste svjesni da je suživot nemoguć. Ako ne podržite i ono što jedna velika masa ljudi sve više prihvaća, a to nešto u ovom slučaju je Bitcoin. Tako da, interesantno, vidimo se u 8 sati, a do tada veliki pozdrav.